Naime, kako je bilo i najavljivano, popis je trebalo završiti sutra, 20. sutra, međutim, s obzirom da nismo uspjeli popisati sve popisne jedinice, a naš je cilj, kako smo cijelo vrijeme to i komunicirali s javnosti, popisati sve popisne jedinice, odlučili smo produžiti popis do 14. studenog ove godine, kako bismo uspješno završili popis stanovništva, kućanstava i stanova u 2021. godini. Isključivi razlog zašto jednostavno nismo uspjeli popisati sve popisne jedinice je jako iznimno teška epidemiološka situacija s kojom su suočeni ne samo naši popisivači koji su na terenu, nego također i građani, odnosno stanovništvo koje popisujemo. U zadnje vrijeme dobili smo jako puno poziva građana, mailova kojim nas pozivaju nakon što su izašli iz samoizolacije da se vratimo, da popišemo, jednostavno nisu bili u mogućnosti popisati se ranije. Također određeni broj popisivača odustao je upravo zbog COVID-a. Kako i znamo i kako smo najavljivali, svi naši popisivači moraju imati COVID potvrdu. Dakle, svi oni koji nisu imali COVID potvrdu bili su obavezni testirati se brzim antigenskim testom, znači 2 do 3 puta tjedno. I nažalost, među njima tijekom tog testiranja javili su se pozitivni popisivači i to nam je uzrokovalo dodatne poteškoće i jednostavno nismo uspjeli do zadanog roka, odnosno do sutra, nećemo uspjeti popisati sve popisne jedinice i toga smo produžili popis do 14. studenog ove godine.